Ovo su kadrovi načinjeni ovih dana u Bosanskoj Posavini. Tu su i obnovljene kuće, poneka je nastanjena. Tu su malobrojni, uglavnom stariji stanovnici koji decenijama čekaju obnovu i povratak mladih. To sve sporo teče, kad je to davno pričano, bit će obnova, ali nikad to doći na red. Prije rata na području današnje Republike Srpske je živjelo 220.000 Hrvata, danas ih nema ni 6.000. Povratak se planski opstruira, smatraju u Hrvatskom bloku, novoj političkoj stranci osnovanoj sinoć u Foči kod Doboja. Uz dogovoru vjerovatno sa gospodinom Dodikom da ovdje jednostavno nema povratka, nažalost ta je takva situacija. Ako bi Hrvatski blok je se danas ovdje izjasnio da mi želimo jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu, ali da te entitete pretvorimo u 4 regije. Brojni bivši i sadašnji stanovnici posavskih naselja koji su prisustvovali skupu kažu kako nisu zaboravili zavičaj i da će, dok su živi, raditi na tome da se u ove krajeve vrate ljudi. Sami, bez političke podrške, ističu, ne mogu mnogo učiniti. Nemamo zastupnika svoji, sve obećavaju, ništa ne ispunjavaju. Točno im je dao Čović da odrade za njega dio politike, a ne za hrvatski narod jadni kojeg nema nigdje, ali se pozivaju na njega. HDZ na ovakav način nema šanse uopće da pričamo sa njima, jer oni su nas dosta puta iznevjerili, obećavali, ništa nisu napravili. Ne nama, oni nisu napravili hrvatskom narodu. Hrvatski blok će zajednički nastupati sa svim bosansko-hercegovački opredjeljenim političkim strankama. Pripreme za opće izbore već su počele.